Nebojko, pričalice, što radiš? E, bok! Vidi što sam otkrila. Digitalna aplikacija Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. Jako je zabavna, edukativna i interaktivna. Stvarno? Nisam znao. E, ima i kviz u aplikaciji. Baš bih voljela vidjeti koliko znaš. Ajde. Dakle, prvo pitanje glasi. Pozoran si. Hlapić je bio dobar kao. Pod 1 kruh, pod 2 sunce i pod 3 mjesec. Kao kruh. Ma ne, kako to ne znaš? Sunce. Ma nije, nego je kao kruh. Ne, nego kao sunce. Ma znam, šalim se. Hlapić je bio malen kao lakat, veseo kao ptica, hrabar kao kraljević Marko, mudar kao knjiga i dobar kao sunce. Pa kako ti to sve znaš? Zato što volim čitati. A i zato što sam dio Brodbot tima koji je razvio tu aplikaciju. Stvarno, nisam znala. Svaka čast. Bajkoljupci, ako želite biti mudri kao knjige, preuzmite aplikaciju, naučite nešto novo, sudjelujte u nagradnom natječaju. Bićete veseli kao ptice kada pokažete svoje znanje i osvojite vrijedne nagrade. Više informacije na web stranici www.brodbot.hr. Koje je boje bila Gitina papiga? Ma plave. Ne, zelene. Ma plave. Zelene. Plave. Zelene. Plave. Zelene. Plave. Zelene.